premijera video spota pjesme Čas se sveva Brajdah najde kantautora Brune Krajcara u sklopu tradicionalnog programa Moje pjesme, moj film održana je u pulskom kinu Vali. Pjesma je prvi put predstavljena ove godine na Etnofestu u Neumu, a svirali su i pjevali uz Bruna Krajcara i Alen Spada, Branko Šterpin, Manuel Manzin, Aldo Špada i Claudio Vlači. Spot je snimila ekipa Rose Arta u režiji Elizabete Ružić. Stihovi pjesme Čas se sveva Brajdah najde sastavljeni su od dijalektalnih naziva za razne sorte vinove loze, mahom istarskih starinskih, danas većinom izgubljenih i zaboravljenih, iako među njima ima i širom poznati, kao što su Malvazija i Teran. Točnije, radi se o 84 sorte loza i sela koje je Davor Šišović skupljao širom Istre sredinom 90. godina prošlog stoljeća, a svoje je mjesto našla 2001. u knjizi Stoljeće vina. Evo kome bi se Bruno zahvalio. Pa brojnim suradnicima koji su sudjelovali od samog snimanja pjesme do ovog video izdanja u kojem je sudjelovalo jako puno ljudi, jako puno kreativaca. I evo, trebalo je zapravo sve te ljude okupiti, svi su dali jedan veliki doprinos sebe da bi na kraju ova pjesma koja na neki način djeluje i edukativno i zabavno zaživi u ovakvom obliku. Vino istarsko, koje je tebi najbolje? Čuješ, uvijek je ono vino koje imam trenutno u čaši, ovo mi je trenutno najbolje vino. A evo, zaista možemo biti sretni što živimo u takvom podneblju gdje je Bogom dano podneblje za dobra vina i gdje je puno vrijednih vinara, evo, i proizvode tu dobru kapljicu koja na neki način, evo, kad se koristi umjereno, spaja ljude i čini puno dobra čovječanstvu i životu na ovoj zemlji. I kao što je Korado rekao, mi smo civilizacija koja smo opstali zahvaljujući tome što smo konzumirali vino. Bruno Krajcar je ovu pjesmu u glazbi ove godine te premjerno izveo, kako smo rekli, na Etnofestu u Neumu, a nedavno je obradu, odnosno remiks pjesme, producirao Mark Graber uz gostovanje poznatog znanstvenika svjetskog glasa Korada Korlevića, koji je dao kratku analizu vina i njegovog značaja za ljudski rod.